popularizirati putem društvenih mreža kao jedno poželjno ponašanje. Nažalost, to nije tako. Učenice se mlatile do krvi, rulja snimala, znači učenice 13 i 14 godina. 16. godina. A pravobraniteljica inače danas u Dubrovniku. Pa eto, toliko o radu svih nas. Tada nisam gledao na to, bio sam ovdje sa sela, nisam gledao na to ništa posebno, ali danas je to prelazi granice. Rekao sam, danas se to popularizira putem društvenih mreža. To su to vršnjačko nasilje, ali jedna gospođa koja više od 30 godina se bavi sa radom sa djecom. Ja ću samo kratko, s obzirom da Centar socijalne skrbi, na čijem sam čelu, obavlja poslove. Estar, od 12 do 15 godina, nešto protiv mene. A djeca i mladi ne vjeruju da ćemo mi odrasli reagirati i kad dođu kod nas u polikliniku, dođu kad već imaju posljedice, kad već imaju simptome, kad su već depresivni, anksiozni, suicidalni. Tako da poliklinika je zadnje mjesto gdje trebaju djeca doći. Prvo mjesto je škola, obitelj, vrtići. Čim se dogodi bilo kakav oblik nasilja, mi odrasli moramo reagirati. Posebno ako se radi o bulingu, moramo mi biti ti koji ćemo se uključiti. Na komad papira napisati što se dogodilo, kada se dogodilo, ko je sudjelovatelj i mi ćemo potom postupati. Ako uspijemo na 2-3 dana da probudimo tu priču o tom vršnjačkom nasilju, ako će to doprinijeti padu, ma za 1% tog nasilja, ja ću biti zadovoljan. Zato što uvijek ponavljam, nakon 3 dana ćemo napraviti nešto novo, jer smatram samo sustavnom prevencijom možemo postići neke rezultate. Mislim da bi zaista trebali znati da ono što danas uložimo u djecu da će nam se višestruko sutra isplatiti, a nekako u zadnje vrijeme kako štedimo, jako puno štedimo upravo na djeci.